Drugoligaši su za ovu godinu odradili svoje. Prvi do cilja stigao je hrvatski dragovoljac koji se je ove godine pokazao kao najbolji, a 30. posljednje kolo na Rudešu nije mijenjalo ništa na stvari, pa su tako domaćini prijateljski sportski čestitali unaprijed hrvatskom dragovoljcu na ulasku u prvu ligu. Na terenu ovu utakmicu jedni i drugi shvatili su vrlo ozbiljno, ne želeći izgubiti, jer prvacima bi pobjeda bila točka na i ove sezone, a domaćima pobjeda nosi potvrdu uspješne sezone i treće mjesto na tablici. Pa da, ali mene više od toga veseli od trećeg mjesta to što mislim da smo ove godine stvarno igrali dobar nogomet. Htio bih se prije svega zahvaliti treneru Lušiću koji je tu bio prvi dio sezone i koji je napravio veliki uspjeh sa ovim klubom i mislim da samo tako trebamo dalje nastaviti. Ova sezona je bila teška pošto je puno klubova ispadalo i bio je veliki presing zadnjih 5-6 kola. Čak mogu slobodno reći da se do 25. kola igrao nogomet, a poslije su krenuli borilački sportovi. Dobro, najbitnije je da smo završili sezonu s pobjedom, da Govoljac je lider bio cijelo vrijeme i normalno da nama znači to, sad smo u vrhu, treći smo na kraju sezone, lijepo je vidjeti tablicu i to je to. Pokazali ste se ko stabilan drugoligaš i prošle godine u vrhu, ova godina isto uspješna. Pa sigurno ljudi u klubu rade dobar posao, klub se digao, znači iz treće lige su ušli u drugu i radimo dobar posao, imamo dobrog trenera i normalno da se to vidi na terenu. Ti koliko ti znači ove utakmice nakon juniora Dinama sad ovdje? Pa najbolji klub koji sam mogao izabrati sigurno jer dobio sam priliku odmah od početka i mislim da se čak dobro pokazao. Jedini pogodak na ovom susretu dijelo je sigurno najboljeg Rudešana Marija Čubela koji već duže vrijeme skreće pozornost na sebe. Jako dobar protivnik, evo mi smo danas za bolji plasman jer uvijek biti naravno u nekom klubu što više plasiran prema gore. Evo mi smo danas pobijedili, uzeli 3 boda i napokon kod kuće je teško pobijediti, evo nama se otvorilo dobro. S druge strane kod dragovoljca bez obzira na poraz vlada zadovoljstvo jer uzeli su krunu ove godine što znači nova sezona, nova stepenica za igrače i upravu, a i novi planovi. Vidit ćemo s obzirom na šta klub planira, koja je strategija. Strategija je da od kvalitete mlađe igrače zadržimo, a da ove, nazovimo tako, starije igrače, ako mi nemamo starije igrače, ali govorim kvalitetno, da možda dovedemo tu i popunimo određena mjesta ciljano i onda treba ući u tu prvu ligu, a sad prva liga, zna se da je svaka utakmica, to je liga, to je top 10 momčadi, tu nema opuštanja i tu stvarno moramo napraviti jedan dobar iskorak. Ako bude sve u redu i na onom drugom terenu, hrvatski dragovoljac trebao bi od sljedeće godine biti prvoligaš i to nakon dugih 13 godina.